Organizirana radionica jedna je u nizu predavanja o predpristupnim fondovima kojima je cilj polaznike upoznati s onim što im je trenutačno na raspolaganju, ali i dati okvirne najave o tome što ih očekuje kada nam na raspolaganju budu i puno značajniji strukturni i kohezijski fondovi. Danas u biti kroz projekt EU Pokreni se organiziramo radionicu vezano za EU fondove gdje ćemo napraviti kompletan pregled fondova koji su trenutno na raspolaganju kako tvrtkama tako i javnoj upravi i udrugama, tako i onim fondovima koji će biti na raspolaganju pri ulasku u Europsku uniju. Naglasak i na radionici stavljen najviše na programe Europske unije koji su do sada bili i najslabije iskorišteni, a to su oni koji se odnose na razvoj inovacija i istraživanja. Ono gdje se dosta slabo koriste sredstva su programi zajednice, prije svega CIP, znači program za konkurentnost i inovacije, isto tako i FP7, odnosno okvirni program 7 koji je temeljni alat za istraživanje na području Europske unije, gdje su do sada u Hrvatskoj puno veći uspjeh imali institucije iz znanstveno-istraživačkog sektora, a puno manje poslovni sektor. I to je nešto na čemu treba raditi i sljedećih godina. Naime, u novom financijskom razdoblju od 2014. do 2020. upravo za takve programe u fondovima Europske unije predviđeno je čak 80 milijardi eura za znanost i istraživanje te povezivanje znanosti s gospodarstvom. Za male i srednje poduzetnike, ali i velike tvrtke, to je iznimna šansa za razvoj, zapošljavanje, ali i bolju zaradu.